Split je glavni, a imam program za sve. To tvrdi Andro Krstulović Opara, gradonačelnički kandidat Hrvatske demokratske zajednice. Andro, ovdje smo kod zlatnih vrata i možemo li reći da su i ova zlatna vrata možda jedna od tih vrata kroz koja smo prošli da bi na najbolji mogući način prezentirali ove programske odrednice, ove zadaće, ove ciljeve koje ste postavili ispred sebe, ispred svog tima, ispred ekipe koja je i na listi koji smo prije nekoliko dana predstavili i pred sebe za sljedeće 4 godine. Mi smo na području koje se zove Portaula. To je stari getanski izraz kojega sam ja naučio jer sam tu rođen 300 metara odavde u Glagoljaškoj ulici. Onda su me roditelji u 3. razredu osnovne škole odveli na rane njive i na brda. Tako da sam svoje djetinjstvo proveo i ovdje u getu sa getanima, tu na Manušu i na rane njivama i brdima. Zašto to sve skupa odgovaram? Zbog toga jer sam sada u životnoj dobi kada sam sakupio sva moguća iskustva, života u centru grada, života na periferiji, sada su, hvala Bogu, i brda i ravne njive, dobro konsolidirani i kvalitetni kvarta, ali kad prenu 40 godina mi smo bili zadnja kuća u gradu. Sljedeća građevina je bila Dioklecijanov akvedukt koji prolazi upravo ovdje na ovome mjestu gdje mi sada sjedimo. I sakupljajući sva ta iskustva života, rada u inozemstvu u Zagrebu, stekao sam zapravo jedno ogromno znanje da se moraš okružiti pametnijima, sposobnijima i jačima od sebe kako bi mogao odraditi zacrtane ciljeve. I program kojega ste vi sada na početku spomenuli, plod je svih tih iskustava, plod je tog znanja i plod je velikog rada brojnih ljudi koji su veliki dio na mojoj listi, a riječ je o eminentnim stručnjacima, ljudima koji su sa sjajnim životopisima iz gotovo svih područja života, športa, humanitarnog rada, ekonomije, povlačenje europskih fondova, društvenjaka, liječnika, humanitaraca, ljudi sa poteškoćama u razvoju, invalida, boraca, branitelja, imamo heroje Domovinskog rata. Dakle, sakupili smo sve ono što Split je i u višemjesečnom obilasku grada unijeli smo i svoja iskustva, ali i ponizno osluškivali sve naše sugrađane i osjetili zapravo potrebu što u našem gradu treba promijeniti. I to je u ovome programu. To je u tome programu koji smo nazvali Split za sve. Bez velikih PR-ovskih priča, uistinu se taj naslov se rodio sam od sebe. Ja ću s ove opće jedne točke ipak krenuti s pitanjima, pa ću zamoliti samo jednu rečenicu, dvije, kako je moguće napraviti program koji će zadovoljiti sve. Zašto to pitam? Prateći i gradonačelnike i mandate i gradske uprave, a dobro poznajući i gradsku administraciju, pa ću odmah od prve točke Split učinkovit grad. Znam kako ta administracija funkcionira ili ne funkcionira, što je ono što mislite da treba napraviti, da možete napraviti kako bi ona zaista postala učinkovita i kako bi iznijela tijekom 4 sljedeće godine taj program za sve građane? Lako je napisati program, ali ga je jako lako i provesti ukoliko znaš kako ga se provodi. I to je odgovor na moje prvo pitanje. Upravljao sam u svome životu sa srednjim i velikim sustavima i svaki put sam krenuo od istog postulata. Daj svojim primjerom što treba učiniti. Pokaži ljudima, povedi te ljude, nemoj im davati zadatke iz daleka, nego se spusti među svoje suradnike. Okruži se sa sposobnim ljudima od sebe i program i svaki cilj kojega si zacrtao bit će ostvaren. To je moj dosadašnji životopis i radni životopis dokazao, kao i cijelog niza ljudi koji su meni na listi. Uostalom, kandidat za zamjenika gradonačelnika, inženjer Nino Vela je izgradio Splitsku rivu, izgradio Maslenički most, cijeli svoj život, 25 godina, gradi mostove, gradi ceste, gradi trgove, gradi zgrade i čovjek koji ujutro kada krene, krene po planu i svoj cilj dovrši jer ide po planu. Učinkovit grad će biti upravo... Kako je to uprava? Što mislite, uprava, koje promjene poduzeti, što uvesti, će se bitno promijeniti da bi ta uprava postala učinkovita, a ne samo mnogobrojna? Uvesti transparentno poslovanje, uvesti racionalnu sistematizaciju i uvesti direktora Banovine.
osobu koja će svakog dana znati gdje kolaju dokumenti naših građana. Kad naš građanin dođe na pisarnicu ili pošalje mailom svoj jedan zahtjev, ja želim znati gdje je svakog trenutka taj dokument, ko je za njega odgovoran i ko će taj dokument obraditi i donijeti na potpis nadležnoj osobi. To se vrlo jasno uspostavlja ukoliko znaš kako organizmi, ti upravni organizmi funkcioniraju. To do sada nije bio slučaj. Ja vrlo dobro znam kako uspostaviti taj sustav praćenja dokumenta i uspostavu odgovornosti i kompetencije. Grad Split će, ako vama građani daju povjerenje, postati grad investicija. Koje su recimo glavne, najveće investicije koje bi mogli sad istaknuti kroz ovih nekoliko minuta, a da ih već nismo upoznali kroz onu prezentaciju koju ste već imali na Bilicama kad je bilo nekoliko stotina zainteresiranih ljudi, simpatizera, podupiratelja i oni koji bi bili dio tog investicijskog tima koji bi proveo te velike projekte. Što je to što bi bio zamašnjak i s čim bi krenuli odmah prvo dana? Naš grad je zagušen, prometno zagušen. Naš grad izaziva frustracije zbog toga jer se poslovni ljudi, obitelji i naši građani nemaju gdje parkirati. Dakle, prve investicije koje ćemo pokrenuti jest olakšavanje života. Kada olakšavamo život, onda imamo zadovoljne ljude. Kada imamo zadovoljne ljude, onda i imamo ljude koji su spremni raditi, spremni investirati. U našem gradu ima jako puno ljudi koji ne znaju što će i gdje će uložiti svoj novac, gdje će uložiti svoje znanje, jer isto tako im grad nije do sada pružao predvidivost poslovnog procesa. Jasna pravila ponašanja koja mi, ponašanje investicija, ali ponašanja razvoja grada. I zbog toga sam vrlo jasno rekao, u prvoj godini mandata donosimo razvojni GUP koji će vrlo jasno dati, sukladno sa strategijom i razvojem i vizijom našeg grada, dati glavne pravce kretanja u kojemu će svaki investitor znati kada može očekivati dovršetak svoje investicije, njezin povrat i isto tako kako planirati dalje zapošljavanje ljudi. Jer kada krenemo sa gradskim investicijama, primjerice u rasterećenje prometne infrastrukture, izgradnje parkinga, omogućit ćemo protočnost ne samo financija i ljudi, nego ćemo zapravo ojačati krvotok grada. A krvotok grada je taj koji gradu daje snagu. Tada dolaze velike investicije. Bez velikih investicija, bez razvojnog GUP-a, mi ne možemo očekivati zapošljavanje mladih ljudi. Isto tako želimo aktivirati neaktivnu državnu imovinu koja je zbog nerada i neznanja dosadašnjih vlasti stajala kao mrtvi kapital. Cijeli, ja je zovem ulica znanja Ruđera Boškovića, koja ima tisuće kvadrata neiskorištenog prostora, biti će aktivirana za startupove, inkubatore i mlade poduzetnike koji su navezani na sveučilišni grad koji je u neposrednoj blizini razvijena, kojega mi zapravo nismo svjesni. Nismo svjesni te ogromne snage i kreacije najmlađih i najkvalitetnijih ljudi sa hrvatskog juga, koje kanimo zadržati ovdje sa cijelim nizom poticaja. Kad se poticaji prime, kada ljudi počnu raditi, onda će doći investicije. I to je taj grad investicija kojega mi zamišljamo. Cijeli niz ljudi koji su na mojoj listi su se iskazali i sa svojim dosadašnjem poslu kao vrhunski stručnjaci u povlačenju europskih fondova, ali i oplođivanju onih svojih vlastitih sredstava u svome biznisu. Budite uvjereni da ćemo vrlo skoro krenuti sa tim inicijalnim poslovima, prije svega pripremanjem fonda za europske fondove kojim ćemo nadopuniti onaj manjak sredstava koje u našem gradskom proračunu nedostaje. Ma, to je bilo moje sljedeće pitanje, a na neki način i evo dolazimo do ove treće točke vašeg izbornog programa, grad Split, grad poticajnog poslovnog okruženja. Dakle, nekako logično se nameće pitanje odakle sredstva, odakle novac i što ćete napraviti da se zaista grad Split konačno na neki način prodrma i da postane grad poticajnog poduzetništva, da se i obrtnici i poduzetnici ovdje osjećaju kao kod kuće, da se osjećaju kad dođu u zgradu gradske uprave, bila to Banovina ili sutra neka druga zgrada, kao kod kuće i da se tamo njima bude na usluzi, a ne da im se kosa diže na glavi kad pomisli da mora ići po neki papir, po neku dozvolu, po neku suglasnost, po neko pitanje koje traži odgovor. Dali ste zapravo odgovor. Gradska služba i gradske javne službe moraju biti servis građana, ali servis onih koji pokreću naše gospodarstvo i pokreću naš grad. Malo, srednje i veliko poduzetništvo ne može funkcionirati u ovim uvjetima bez jasnih poticaja koje mi spremamo.
Ti poticaji idu iz gradskog proračuna, ali prije svega iz državnog proračuna, odnosno iz bespovratnih sredstava iz Europske unije, koje, ponavljam, čovjek koji je na mojoj listi, koji mi je dao veliku snagu u formiranju ovoga programa, je za susjedne gradove Šibenik i Zadar povukao više od 100 milijuna eura europskog novca. Grad Split je povukao 0 kuna. I to je ta vreća u koju ćemo zagrabiti kako bismo aktivirali novac. Poticat ćemo sve vrste malog poduzetništva, jer evo, mi smo ovdje pred getom koji se iseljava. Mi smo iz centra grada iselili ono što služi građanima. Iselili smo obrtnike, male poduzetnike koje moramo zadržati u gradu i vratiti ih nazad. Kako? Poticajima. I to sa vrlo jasnim i transparentnim funkcioniranjem, koji uostalom zahtjeva od nas i Europska unija, jer ne želi dati novac na in bianco. Ona želi naprosto dati svoj poticaj i svoj financijski program na jasne, vrlo konkretne projekte koje će grad kroz svoju razvojnu agenciju, koju smo nazvali Split 2025, vrlo brzo povući i zaokrenuti cijeli taj gospodarski zamašnjak koji stoji inertan i praktički ljude koji su htjeli u našem gradu raditi preselili su svoje poslovanje u susjedne gradove ili u neposrednu blizinu naše županije. Gospodine Krstulović, kakvu bi vi politiku prema mladima provodili? Koje su to mjere i što ćete raditi kako bi zaustavili iseljavanje iz jednog grada kao što je Split, koji ima sve komparativne prednosti da se u njemu jako lijepo živi, s blagostanjem, u jednom finom, kulturnom okruženju, ali činjenica je da mladi napuštaju, da obitelji napuštaju, uopće da ljudi napuštaju grad Split. Moja najstarija kćer je otišla studirati u Zagreb i nadam se da ćemo stvoriti takve uvjete da se ona vrati. Jer ukoliko moje drugo dvoje djece također poželi otići izvan Splita studirati u Europu sa namjerom da se više ne vrati, onda sav moj trud i želja koja me navela da se bavim ovim poslom će pasti u vodu. I zbog toga sam i osobno zainteresiran da mladi ovdje ostaju. Kako? Vrlo jednostavno. Aktiviranje neaktivne državne imovine, povezivanjem sa sveučilištem, otvaranjem cijelog niza inkubatora i startupova koje će grad sam poticati i financirati. Vi znate, to su pokazali su to i drugi primjeri, recimo u drugim zemljama istočne i srednje Europe, da 75% startupova u početku propadne. I to nije gubitak, nego je to izvrsno iskustvo, tako da čovjek kada ne uspije sa svojim prvim poslom je stekao takvo iskustvo da zna gdje, na kojim je greškama naučio. Mi mu nećemo dati nalog kako će to raditi, nego ćemo mu omogućiti da tih prvih godinu dana njegovog početka zapošljavanja prođe bezbolno, da ga grad potiče, da ga plaća, da ga kreditira i da mu dade drugu prigodu koja će zasigurno biti uspješna. I u tome vidim iskorak. Kako grad može administrirati mlade ljude da ipak krenu u svoje malo poduzetništvo i da zajedno kroz inkubatore krenu u poduhvate zvano malo i srednje poduzetništvo. Ne možemo se koncentrirati na to da ćemo ovisiti o turističkoj sezoni i da naši mladi ljudi rade samo u uslužnim djelatnostima. Razvijamo kreativnu industriju, razvijamo IT tehnologiju kojima su se naši ljudi itekako pokazali i gdje plasiraju svoje proizvode. Cijelom svijetu. Što je nedostajalo? Nedostajao je gradski poticaj. Nedostajao je poticaj od strane županije i središnjih vlasti. E to je taj trenutak u kojemu se mi želimo umiješati. Vrlo jasnim, konkretnim mjerama. Dobro, vaša vizija je grada Splita, grad zaposlenih i grad zaposlenosti. Evo, na neki način se logički nastavlja na prethodno pitanje moje sljedeće, a to je ima li grad i administrativnih i financijskih potencijala, osim EU fondova, kako bi se poticali projekti poduzetnika, obrtnika, mladih ljudi da osnivaju poduzeća, da se zapošljavaju, da se otvaraju nova radna mjesta. Upravo sam poput recimo županije, poput državnih institucija. Malo prije sam spomenuo, grad za sada nema te mehanizme, odnosno nije ih uspio aktivirati. Sistem poticaja, vrlo jasni poticaja od strane grada, od strane države i od strane europskih fondova su jedini mogući način za otvaranje kvalitetnih radnih mjesta koji će zajedno sa velikim investitorima koji će doći u pravo poslovno okruženje preokrenuti scenu na gospodarstvu grada. Ne možemo se zasnivati isključivo i samo na turističkoj usluzi koja funkcionira, budimo iskreni, do prvih
kiša, odnosno do prestanka čarter letova. Grad će također poticati čarter linije preko svoga udjela u zračnoj luci i nastojati produžiti dolazak čartera nakon 20.10. Čime ćemo omogućiti cijelome nizu ljudi koji rade u turizmu da ne moraju ići spavati zimski san. Grad je apsolutno grad turizma, nekoliko puta bio i šampion turizma, međutim to su samo rezultati statistike. Ono što grad Split definitivno treba postati, to je turizam više od sunca i mora. Kakav je to turistički Split, kakvim ga vi vidite? Prije svega, kulturni turizam, obiteljski turizam, zdravstveni turizam i športski turizam. Imamo sve pretpostavke za tako nešto. Mi smo sada krenuli u jedan ipak masovni turizam koji nije tako visoke razine. On se polako podiže, međutim, grad mora izaći sa svojim programima i krenuti u ovom smjeru, kao neki gradovi u našem okruženju, poput Šibenika i Zadra, koji su se jako dobro profilirali, a isto tako su početnici u turističkoj industriji kao i grad Split. Grad ima svoje karakteristike koje mora aktivirati. Sjedimo tu pred Dioklecijanovim zidinama koja je apsolutna perjanica kulturnog turizma kojega nismo iskoristili na najbolji mogući način. Odlučni smo u tome kako bismo sadašnju razinu turizma podigli na višu razinu, što će nam zapravo donijeti i bolji prihod, ali i kvalitetnija zapošljavanja brojnih ljudi koji ne žele biti samo konobar ili sobarica. Da je vaš izborni program i da bi vaš grad Split pod vašom upravom bio grad za sve i program za sve, i građani treće životne dobi isto tako očekuju odgovore kako ćete gradsku upravu i politiku voditi ako vam daju svoje povjerenje. Ne samo građani treće dobi ili zlatne dobi, nego svima onima koji su najpotrebniji, ljudima koji su i bolesni, koji su nezaposleni, djecu, i ljude koji imaju posebne potrebe, odnosno koji imaju teškoće u razvoju. Bojim se da je to toplo srce Splićana koje se uvijek pokazivalo sa svojom solidarnošću kroz sustav naš na nekakav način zapostavljen. Imamo veliki broj ne samo invalida Domovinskog rata, nego i civilnih invalida koje smo naprosto pred narastajućom turističkom industrijom stavili u drugi plan. Nije moguće da se borimo za parking mjesta ili za dostupnost u gradu samo da bi kolica za hranu koju koriste turisti bila dostupna, ali da naši ljudi u trećoj dobi ili oni koji imaju potrebu budu u drugom planu. Ja kanim upravo ono što sam nekoliko puta kazao, boriti se za grad građana, vratiti grad građanima, vratiti ljudskost i onu solidarnost koju je grad, ponavljam, uvijek poticao. I te kako smo, ne samo zbog ljudi koji su na mojoj listi, koji su invalidi koji se lošije kreću ili koji su invalidi Domovinskog rata, ne samo zbog njih, nego i zbog svoje vlastitog iskustva, želim omogućiti da se naš grad uistinu razvija na svim razinama. Nije moguće da naši roditelji strepe kada šalju svoje dijete u školu, a da djeca idu do škole bez nogostupa ili po neosvjetljenim ulicama, ili da naša djeca idu u tri smjene u škole. Nije moguće da se dogodi izgradnja kile, a da tamo nije predviđeno i istovremeno izgradnja vrtića i škole. Na tome ćemo inzistirati. Imamo vrlo jasne programe, imamo jasne projekte koji će već u prvoj godini našeg mandata krenuti u izgradnju vrtića, u dogradnju škole Kamen Šine, u dogradnju škole Mijaši, u dogradnju škole Split 3, u završetak škole na Pazigradu, otvaranju vrtića, kako sam malo prije rekao, na Kili i na samome Kamenu, kao i u drugim gradskim kotarima u kojima raste broj naših stanovnika i broj djece, a to grad nije pratio. To je ta briga za sve, to je briga za sve građane i to je bitka za dostojanstveni život naših građana koji, vi znate da imamo oko 18.000 ljudi koji nemaju reguliranu vodu i kanalizaciju, a s druge strane u centru grada imamo pozlaćene zapadne obale. Toga u mojoj administraciji neće biti. Ravnomjerno ćemo razvijati grad. Što je s građanima, sa sugrađanima koji imaju sportski duh? Kakva će biti politika prema sportašima, sportskim udrugama, sportskim klubovima? Osim što ste nedavno izveslali nakon dugo vremena regatu i ostvarili dobar rezultat, ali kakva je poruka prema svima drugima? Mi smo manjina, mi rekreativci koji dobro zdravo živimo. Veliki broj naše djece se ne znaju zatrčati za balunom, padaju.
Oni se bave kompjuterskim igricama, ne izlaze na dječja igrališta, jer dječjih igrališta ima jako malo. Športski klubovi nisu poduprti od strane grada kako bi trebali. Mi izdvajamo 7,44% iz našeg proračuna za razvoj sporta, rekreacije i rekreacije za treću dob. To je apsolutno nedostatno. Ja sam odlučen već u prvoj godini to podignuti na 10%, ali istovremeno sa Splitskim savezom sportova promijeniti paradigmu upravljanja i raspodjele i onako nedostatnih sredstava koji su se do sada stavljali. Poticanjem izvrsnosti, ali vodeći računa i o zdravlju građana. O rekreaciji za treću dob, za veterane poput nas, ali što je najvažnije, za razvijanje školskog športa. Nedopustivo je da se školske športske dvorane ne grade. To je temelj na kojemu ćemo inzistirati. Vi ste vidjeli kako se sveučilište zadnje nekoliko godina razvilo kroz jedan kvalitetan razvoj studentskog športa. To je model u koji itekako vjerujem i model kojega uostalom neki ljudi na mojoj listi su i sudjelovali u tom razvoju studentskog sveučilišnog športa. Isti model ćemo primijeniti i za školski šport. Kakav model, kakve programe, kakve ideje, što možete reći ovom prigodom kad je u pitanju Split kao polis kulture, umjetnosti, baštine? Neki su se kandidati rugali sa mojim kulturnim menadžmentom kojega 25 godina ustrajno radim. Ljudi koji su znali što sam do sada radio, znaju da sam dosegnuo sa svojim timom i sa kulturnim proizvodom apsolutne evropske i svjetske vrhove. Iskustvo koje imam mi daje veliku hrabrost da kažem da će u sljedećih nekoliko godina jedna od meka na Mediteranu kulturnog turizma uz Veneciju i Dubrovnik biti upravo naš grad Split. To znam učiniti jer sam napravio izvrstan tim ljudi koji je stvorio ovaj program kojega ste nazvali Mediteranski polis kulture. Mi ćemo tu kulturu razdvojiti, već se ona zapravo je razdvojila na institucionalnu i na izvan institucionalnu kulturu, ali kulturu koja će prije svega biti tržišno orijentirana kroz razvoj kreativne industrije, kulturne industrije koju ćemo oplemeniti i sa velikim financijskim sredstvima iz europskih fondova kako bismo postali i konkurentni na europskom tržištu. Sigurni smo da će brojni talentirani ljudi u glazbi, show biznisu, u filmu i fotografiji koji žive i rade tu plemenitu i vrlo, vrlo profitabilnu djelatnost naći načina da započnu svoje poslove ovdje. Brojni glumci, umjetnici i ljudi u kulturnoj industriji u mome programu će naći mjesto za sebe. Prije svega mislim na kulturne inkubatore koje kanimo raditi u nekoliko kvartova grada, kao i otvaranje cijelog niza domova kulture ili u pastoralnim centrima ili pri prostorima gradskih kotara u svim područjima našeg grada. Kulturu ne vidim kao trošak, nego kao ulaganje. Kultura u gradu Splitu nije jedna bina za zabavljanje turista tijekom turističke sezone ili Aida ili Nabuku na Peristilu. Kultura je prije svega limena glazba u Žrnovnici, to su kulturno-umjetnička društva u svim našim kvartovima, ali i ono što sam malo prije rekao, kulturna industrija koja donosi vrhunski profit. Dubrovnik je to pokazao, Šibenik je to pokazao, na Zadru je da dovrši ovaj svoj veliki iskorak u brendiranju svoga grada kao kulturne metropole, a tek Split kada krene, on će uistinu povući sve ono po čemu je do sada je bio poznat, a to je da je to grad kulture i baštine. To je naš nepresušni izvor na kojem ćemo temeljiti ne samo razvoj našeg turizma, ne samo razvoj naše ekonomije, nego i razvoj grada u kojem će ljudi zadovoljno i sretno živjeti. Gospodine Krstulović, idemo zaključiti ovaj naš kratak razgovor o vašem izbornom programu nekoliko dana ili nekoliko sati pred same izbore. Misao za kraj, želim Split za sve. Kakav je to Split kakav želite za sve? Kako bi bilo Spličankama i Spličanima tijekom sljedeće 4 godine ako vama daju svoje povjerenje? Program kojega smo nazvali Split za sve, o kojem smo sada razgovarali, je sazdan od niza razgovora, primjedbi i ponizno slušanja svih naših sugrađana. To je program kojega nismo izmislili nas nekolicina, to je program svih građana. Mi smo odlučni njega provesti. Izbori 21. svibnja su izbori između povratka na staro, povratka na neefikasnu
upravu Baldazarovog i Kerumovog doba i s druge strane izbor za ljude koji znaju kako treba to učiniti i za izbor koji će donijeti veliku promjenu. Ljudi su u našem gradu spremni za promjenu, ljudi žele vratiti grad građanima, mi to znamo učiniti. Ja pozivam sve naše gledateljice ili gledatelje da dobro promisle kako će krojiti svoju budućnost. Sad je prigoda da dadu prigodu i dadu zapravo mandat ljudima koji znaju kako će iskoračiti u 21. stoljeće, da našoj dici bude bolje i da naši stari mogu u čemu uživati. Hvala lijepa na razgovoru, puno uspjeha 21. svibnja. A sad za kraj može samo prijedlog, nije na odmet i dodirnuti palac Grgu Raninskova, možda donese malo sreće. Sigurno ćemo to učiniti. I kako sam se bavio Grgurom, rekli su neki da sam se bavio čuvanjem kipova, ja sam njega popravio na ponos ne samo Splićana nego i turista. Idemo ga tamo uhvatiti za palac, ali u ovoj izbornoj našoj utrci nam ne treba sreća, treba nam samo odlučnost, hrabrost i srčanost, a mi je imamo. A ako bude i malo sreće, prije svega ću poželiti, to ne treba kazati, ali ću poželjeti da naši građani hrabro i odlučno izađu na biralište i izaberu svoju budućnost. A mi tu budućnost vrlo jasno i glasno nudimo. Hvala na razgovoru. Hvala vama.